Kada Mercedes-Benz odluči ući u segment, to ne čini napola. Čini to s uvjerenjem da svako vozilo koje nosi trokraku zvijezdu mora biti najbolje u svojoj kategoriji ili barem mora težiti tome da to bude. Ovih 12 kamiona predstavlja tu filozofiju primijenjenu na najspecifičnije tržišne niše prijevoza. Oni nisu najveći, ni najsnažniji, niti oni koji zauzimaju najviše naslova. Oni su ti koji rješavaju konkretne probleme s takvom njemačkom učinkovitošću koja graniči s kirurškom. Ovo su najbolji kamioni na tržištu koje će Mercedes izbaciti u ovoj 2026. Počnimo. Broj 12. Mercedes-Benz Atego 2026. Ako postoji kamion koji razumije frenetičan ritam europskih i latinoameričkih gradova, to je Atego. Nije najveći, niti najupečatljiviji, ali je vjerojatno najinteligentniji u svom segmentu. Nova generacija Ateca iz 2026. pročišćena je s gotovo bolesnom opsjednutošću detaljima koji čine razliku u svakodnevici gradske dostave. Njegov radijus okretanja toliko je smanjen da se čini kao da prkosi logici svoje veličine, omogućujući manevre u uskim ulicama gdje drugi kamioni zapinju. Kabina, redizajnirana uz suradnju stvarnih vozača, nudi panoramsku vidljivost koja mrtve kutove pretvara u davnu povijest. No srce zvijeri je novi motor OM 934 od 5,1 litara, četverocilindrični dizelaš koji je čista mehanička poezija. Razvijen s istom filozofijom kao i veliki motori marke, ovaj OM 934 isporučuje suzdržanu, ali dovoljnu snagu, s krivuljom okretnog momenta tako ravnom da vozač jedva primjećuje promjene nagiba. Njegova pouzdanost je takva da ga mnogi vlasnici flota smatraju investicijom radije nego troškom. Znaju da će Atego biti tamo svako jutro, paleći iz prve, bez obzira na to koliko vremena prošlo. Za dostavne flote koje trebaju maksimizirati produktivnost bez odricanja od kvalitete, Atego 2026. nije opcija. On je jedini razuman odgovor. Broj 11. Mercedes-Benz Econiq 2026. Postoje poslovi koje nijedan vozač ne sanja raditi, ali netko ih mora obaviti. Odvoz otpada jedan je od njih. A Mercedes je prije nekoliko desetljeća odlučio da oni koji obavljaju ovaj posao zaslužuju nešto bolje od kamiona prilagođenog bilo kako. Econiq je rođen iz tog razmišljanja, a verzija iz 2026. dovodi tu filozofiju do njezinog maksimalnog izričaja. Njegov karakteristični niski pod nije estetski hir. To je ergonomsko rješenje koje operateru omogućuje ulazak i izlazak iz kamiona desecima puta dnevno bez trošenja koljena ili leđa. Panoramska vidljivost s vjetrobranskim staklom koje obavija praktički cijelu kabinu eliminira mrtve kutove i drastično smanjuje rizik od naleta na pješake u zagušenim urbanim sredinama. Ali Econiq nije samo udobnost i sigurnost, on je također nevjerojatno izdržljiv stroj. Dizajniran specifično za komunalni rad, njegova šasija je ojačana kako bi izdržala kontinuirane cikluse utovara i istovara, stalna zaustavljanja i kretanja na usponu s maksimalnom težinom. Automatski mjenjač, integriran s radnim sustavima, omogućuje vozaču da se koncentrira na manevar bez brige o promjenama stupnjeva prijenosa. U najzahtjevnijim gradovima Europe, Econiq je nepisani standard prema kojemu se mjere svi ostali. I u 2026. on ostaje nezamjenjiv u svojoj niši. Broj 10. Mercedes-Benz Unimog u 432.026. Postoje vozila koja se ne daju lako klasificirati. Unimog je jedno od njih. Nije točno kamion, ni traktor, ni građevinski stroj. On je sve to odjednom i mnogo više. U 430 iz 2026. evolucija je legende koja je započela 1946. kada su Mercedesovi inženjeri dizajnirali višenamjensko vozilo za poslijeratnu poljoprivredu. 78 godina kasnije, Unimog je i dalje neprikosnoveni kralj svestranosti. Njegov sustav prednjeg, stražnjeg i središnjeg priključnog vratila omogućuje mu spajanje na stotine različitih priključaka. Kosilice za održavanje bankina autocesta, ralice za snijeg za otvaranje prolaza na planinskim prijevojima,
čistilice za gradsko čišćenje, opremu za bušenje za geotehničke radove. Tamo gdje drugi trebaju cijelu flotu specijaliziranih strojeva, Unimogu je dovoljno jedno vozilo i kolekcija priključaka. Ali ono što uistinu zadivljuje kod U430 je njegova mehanička otpornost. Postoje Unimozi koji rade u rudnicima soli u Alpama, u vinogradima Burgundije, u džunglama Južne Amerike i u pustinjama Afrike, s desetljećima službe iza sebe i bez znakova umora. Njegovo održavanje je jednostavno, gotovo primitivno u usporedbi sa sofisticiranošću drugih Mercedesa, jer je dizajniran da ga može popraviti bilo tko, bilo gdje u svijetu, svaki mehaničar s osnovnim alatima. Unimog. U430 2026. nije kamion. On je svjedočanstvo da prava tehnika nije ona koja najviše komplicira stvari, već ona koja ih pojednostavljuje dok ih ne učini vječnima. Broj 9. Mercedes-Benz Zetros 2026. Ako je Unimog svestrani terenac, Zetros je istraživač nemogućeg. Dizajniran za rad na mjestima gdje karta postaje mutna, a ceste nestaju, Zetros je alat koji biraju vojske, znanstvene ekspedicije i humanitarne organizacije koje trebaju stići tamo kamo nijedno drugo vozilo ne može. Njegova filozofija dizajna radikalno je suprotna modernom trendu. Umjesto dodavanja elektroničke složenosti, Zetros maksimalno pojednostavljuje. Njegov motor, redni šesterocilindrični od 7,2 litara, namjerno je manje sofisticiran od motora njegove cestovne braće, jer je zamišljen da bude popravljen s ograničenim sredstvima u bilo kojem kutku planeta. Njegova šasija s ravnim uzdužnim gredama i robusnom konstrukcijom može izdržati opterećenja i torzije koje bi natjerale bilo koji drugi kamion u plač. Njegova kabina, dostupna u otvorenim ili zatvorenim verzijama, može se opremiti lakim oklopom ili sustavima za preživljavanje u ekstremnim uvjetima. Na rutama Sahare, u džunglama Amazone, u stepama Mongolije, Zetros je kamion kojemu se okreću oni koji si ne mogu priuštiti luksuz da ostanu zaglavljeni. Jer kada se Zetros zaustavi, to nije zato što se pokvario, to je zato što je stigao na odredište. A to odredište obično je tamo gdje nijedan drugi kamion prije nije kročio. Broj 8. Mercedes-Benz Arox 2026. Građevina je pakao za kamione. Prašina, blato, ekscentrični teret i nepravilni tereni, udarci, vibracije. Građevinski kamion živi kratak i nasilan život, a samo najjači preživljavaju. Arox je rođen da bude taj preživjeli, a verzija iz 2026. dovodi tu snagu do granice mogućeg. Njegova šasija izgrađena je od čelika visoke čvrstoće u konfiguracijama koje mogu doseći i do 41 tonu ukupne kombinirane mase. Ovjes, od ojačanih lisnatih opruga ili zračni ovjes visokog kapaciteta, dizajniran je da apsorbira najbrutalnije udarce bez prenošenja na ostatak vozila. Mjenjač PowerShift 3, specifično kalibriran za građevinske primjene, upravlja promjenama s inteligencijom koja predviđa potrebe terena. Više okretaja na blatnim usponima, duže promjene na nizbrdicama, zadržavanje kada težina gura. Ali Arox nije samo mišić, on je i glava. Njegov sustav kontrole tlaka u gumama omogućuje vozaču podešavanje prijanjanja iz kabine, prelazeći s asfalta na blato bez izlaska iz kamiona. Asistenti za kretanje na usponu i kontrolirano spuštanje pretvaraju nemoguće manevre u sigurne rutine. I kabina, iako funkcionalna, nudi razinu udobnosti kakvu građevinski vozači nikada nisu poznavali. Arox 2026. je titan kojeg građevinske tvrtke biraju kada je projekt prevelik za bilo koji drugi kamion. I kada projekt završi, Arox ostaje spreman za sljedeći. Broj 7. Mercedes-Benz Actros L 2026. Luksuzno izdanje. Dolazimo do kraja ovog prvog poglavlja s verzijom koja izravno gleda u oči najzahtjevnijim vozačima. Actros L nije bilo kakav kamion. On je maksimalni izričaj onoga što Mercedes može ponuditi kada ukloni sva proračunska ograničenja. Dizajniran za vozača koji provodi više vremena u kabini nego u vlastitoj kući, Actros L je stan na kotačima s vrhunskom završnom obradom.
Sjedala, presvučena visokokvalitetnom kožom s električnim podešavanjima i memorijom, prilagođavaju se tijelu svakog vozača poput rukavice. Ležaj velikodušnih dimenzija ima madrac visoke gustoće i posteljinu koja parira onoj u hotelu s 5 zvjezdica. Akustična izolacija dovedena je do takvog ekstrema da, jednom kada se vrata zatvore, urlik motora potpuno nestaje, ostavljajući samo tišinu i mogućnost stvarnog odmora. Tehnologija je naravno prisutna u svakom kutku. MirrorCam zamjenjuje tradicionalna ogledala, poboljšavajući aerodinamiku i noćnu vidljivost. Sustav Multimedia Cockpit sa zaslonima visoke rezolucije integrira navigaciju, zabavu i kontrolu vozila u intuitivno sučelje. Asistenti u vožnji, koji dolaze standardno, pretvaraju svako putovanje u opušteno iskustvo. Actros L nije kamion za rad, to je kamion za život. I za vozača koji razumije da je kvaliteta života na cesti jednako važna kao i profitabilnost putovanja, nema druge opcije koja je vrijedna truda. Ovi su dokazali svoju vrijednost u najzahtjevnijim nišama, od gradskog smeća do istraživanja džungle. Ali 6 koji tek dolaze su vrh, elita, najbolje od najboljeg. To su kamioni koji definiraju vrhunac umijeća u svjetskom prijevozu. A broj 1 nije samo najbolji Mercedes. On je za mnoge najbolji kamion na svijetu. Broj 6. Mercedes-Benz Unimog u 5023 2026. Legenda polja. Ako je Unimog U430 svestrani terenac, u 5023 je neukrotiva zvijer. Ova ekstremna verzija dovodi koncept mobilnosti na nemogućem terenu do razina koje se čine kao znanstvena fantastika. Dizajniran specifično za nagibe, zbog kojih bi planinska koza poblijedila i terene koji izgledaju kao s drugog planeta, u 5023 je vozilo koje biraju oni koji rade tamo gdje karta postaje bijela, a riječ put gubi svoje značenje. Njegova tajna leži u geometriji njegove šasije i inteligenciji njegovog mjenjača. Sposoban se bočno nagnuti do stupnjeva koje bi bilo koje drugo vozilo smatralo uvertirom u prevrtanje. U 5023 održava trakciju zahvaljujući sustavu blokada diferencijala koji djeluje s milimetarskom preciznošću. Gume, ogromnog volumena i niskog tlaka, prilagođavaju se terenu poput gusjenica, raspoređujući težinu kako ne bi potonule u blato niti proklizale na stijeni. Ali ono najčudesnije kod U5023 je njegova mehanička jednostavnost usred tolike sofisticiranosti. Mercedes je dizajnirao ovaj Unimog tako da ga može popraviti bilo tko, bilo gdje u svijetu, svaki mehaničar s osnovnim alatima. Vojske pola Europe ga koriste, znanstvene ekspedicije ga obožavaju. Gorske službe spašavanja ne mogu zamisliti rad bez njega. Jer kada U5023 krene u divljinu, ne čini to s arogancijom tehnologije, već s poniznošću onoga tko zna da povratak nije zajamčen, pa ipak uvijek se vraća. Broj 5. Mercedes-Benz Arox 8x8 2026. Postoje poslovi koji nisu za bilo koji kamion. Govorimo o površinskim kopovima gdje lopate utovaruju desetke tona minerala u svakoj žlici. Govorimo o velikim infrastrukturnim radovima, tunelima koji prolaze kroz planine, branama koje mijenjaju tijek rijeka. Za te poslove Mercedes je stvorio Arox 8x8, najekstremniju konfiguraciju svoje građevinske game. 8 pogonskih kotača, od kojih je svaki sposoban primiti snagu motora i prenijeti je na teren kontroliranom agresivnošću. Šasija ojačana do granice fizički mogućeg, s visokoprofilnim uzdužnim gredama i poprečnim ojačanjima u svakoj kritičnoj točki. Mijenjač PowerShift 3 kalibriran specifično za vuču tereta koji bi uzrokovali pucanje bilo kojeg drugog kamiona. Ali Arox 8x8 nije samo mišić. On je i inteligencija. Njegov sustav kontrole trakcije sposoban je otkriti kada jedan kotač gubi prijanjanje i redistribuirati snagu na ostalih 7 u milisekundama. Njegove kočnice,
s diskovima na svim kotačima i ojačanim hlađenjem, mogu zaustaviti desetke tona bruto težine čak i na najstrmijim nagibima. I kabina, iako funkcionalna, nudi vozaču razinu udobnosti zbog koje zaboravlja da upravlja strojem titanskih razmjera. Kada je projekt prevelik za bilo koji drugi kamion, kada logistika postane noćna mora i samo sirova sila to može riješiti, Arox 8x8 je odgovor. Nema rasprave, nema alternative. Samo on. Broj 4. Mercedes-Benz Actros Edition 2026. Postoje kamioni koji se kupuju za rad i postoje kamioni koji se kupuju za sanjanje. Actros Edition 2 bez sumnje pripada drugoj kategoriji. Ovo ograničeno izdanje, od kojeg će samo nekoliko stotina primjeraka ugledati svjetlo dana, maksimalni je izričaj onoga što Mercedes može ponuditi kada riječ proračun nestane iz rječnika. O svakom detalju se brinulo s obsesijom koja graniči s bolesnim. Unutarnja završna obrada, od kože najviše kvalitete, ručno je šivana od strane obrtnika koji su zanat učili od očeva i djedova. Umeci od pravog drveta, odabranog iz održivih šuma i tretiranog lakovima koji traju desetljećima, krase instrumentnu ploču i vrata. Grbovi Edition 2, diskretni ali nedvosmisleni, podsjećaju vozača da je pred nečim jedinstvenim. Ali Actros Edition 2 nije samo lijepo lice. On je također tehnološki najnapredniji kamion svoje generacije. Uključuje sve sustave sigurnosti i asistencije dostupne u Mercedesovom katalogu, od Active Brake Assist 6 do Sideguard Assista, prolazeći kroz Front Guard Assist. Njegov motor OM471 kalibriran je specifično za ovo izdanje, nudeći neposredniji odgovor i dublji, zadovoljavajući zvuk. I njegova kabina, najveća ikada montirana na Actrosu, nudi prostor za rad i odmor koji nema premca. Actros Edition 2 nije kamion za bilo koga. On je za kolekcionara koji također radi, za vozača koji razumije da život na cesti zaslužuje iste luksuze kao i bilo koji drugi. On je u konačnici savršena kombinacija ekskluzivnosti i performansi. I kada budu prolazili autocestom, svi će znati da ne vide bilo kakav kamion. Broj 3. Mercedes-Benz Actros L 2026. Ako postoji kamion koji predstavlja sve što Mercedes zna raditi, to je Actros L. To nije posebno izdanje, niti ekstremna verzija, niti tehnološki eksperiment. To je admiralski brod par excellence, rezultat desetljeća obsesivnog usavršavanja. Kamion o kojem sanja svaki vozač na duge staze. Verzija 2026. dovodi tu izvrsnost na razinu koja se čini nedostižnom za bilo kojeg konkurenta. Njegova kabina, najveća ikada montirana na Actrosu, prozirni je prostor u kojem je svaki centimetar iskorišten s inteligencijom. Sjedala nove generacije s električnim podešavanjima i memorijom prilagođavaju se tijelu svakog vozača s preciznošću koja graniči s kirurškom. Ležaj velikodušnih dimenzija i madraca visoke gustoće omogućuje okrepljujući odmor nakon beskonačnih radnih dana. Sustav Mirror Cam, koji zamjenjuje tradicionalna ogledala kamerama visoke rezolucije, spektakularno poboljšava aerodinamiku i noćnu vidljivost. Ali pravo srce Actrosa L je motor OM471 najnovije generacije. Ovaj redni šesterocilindrični motor od 12,8 litara profinjen je do granice mogućeg, nudeći učinkovitost goriva koja graniči s nemogućim bez žrtvovanja trunke pouzdanosti. Mijenjač PowerShift 4 s algoritmima učenja koji predviđaju teren i optimiziraju svaku promjenu, pretvara svako putovanje u iskustvo neusporedive glatkoće. I sigurnosni sustavi s Active Brake Assist 6, Sideguard Assistom i Front Guard Assistom postavljaju nove standarde u zaštiti vozača i pješaka. Actros L 2026. nije samo kamion. On je dom, ured i izjava o principima na kotačima. I kada ga voziš, razumiješ zašto je Mercedes Mercedes. Broj 2. Mercedes-Benz e-Actros 600 2026. Godinama se elektrifikacija teškog transporta činila kao daleki san.
Tehnološko obećanje koje se nikada nije do kraja materializiralo. e-Actros 600 pokopao je taj skepticizam zauvijek. Ovo nije prototip niti ograničeno izdanje za izložbe. To je prvi Mercedesov teški električni kamion dizajniran za serijsku proizvodnju i za rad jednako naporan kao i bilo koji dizelaš. Njegova autonomija od 500 km s jednim punjenjem nije optimistična procjena, već jamstvo potkrijepljeno paketom baterija najnovije generacije s kemijom ekstremne gustoće i naprednim toplinskim upravljanjem. Kada se baterije isprazne, kapacitet brzog punjenja omogućuje povrat 80% energije u manje od 1 sata, što je vrijeme pauze za ručak. Ali ono što uistinu impresionira kod e-Actrosa 600 je njegov pogonski sklop. Dizajniran specifično da izdrži zahtjeve teškog transporta, s električnim motorima s trajnim magnetima i mjenjačem s 2 brzine koji optimizira isporuku okretnog momenta u svakoj situaciji, ovaj e-Actros obećava trajnost usporedivu s bilo kojim dizelašem. Testovi u stvarnim uvjetima s europskim flotama koje prelaze 1000 km pokazali su da e-Actros nije samo čist, već i profitabilan. Trošak po kilometru, zbrajajući energiju i održavanje, značajno je niži od troška konvencionalnog kamiona. I za tvrtke koje moraju ispuniti sve strože ekološke propise, e-Actros 600 nije ekološka opcija. To je čisto ekonomska odluka odjevena u zeleno. Budućnost transporta je već ovdje. I dolazi sa zvijezdom. Broj 1. Mercedes-Benz Actros, generacija 2026. s motorom OM 471 najnovije generacije. Nije mogao biti nitko drugi. Nema rasprave, nema diskusije, nema drugog mjesta kojemu se približava. Actros je već desetljećima standard prema kojem se mjere svi europski kamioni. I generacija 2026. dovodi tu izvrsnost na razinu koja se čini konačnom. Svaka komponenta, svaki sustav, svaki detalj bio je preispitan, redizajniran i optimiziran s obsesijom koju su samo Nijemci sposobni održati. Novi motor OM 471 dragulj je u kruni. Profinjen do granice fizički mogućeg, ovaj redni šesterocilindrični motor od 12,8 litara nudi učinkovitost goriva koju inženjeri konkurencije gledaju s nevjericom. Ubrizgavanje s pritiscima od preko 2700 bara raspršuje dizel u tako fine čestice da je izgaranje gotovo savršeno. Toplinsko upravljanje sa sustavima koji održavaju motor na optimalnoj temperaturi u svim uvjetima smanjuje gubitke uslijed trenja i produžuje vijek trajanja. Mjenjač PowerShift 4 s algoritmima učenja povezanim s GPS-om predviđa svaki uspon, svaku krivinu, svaku promjenu nagiba, birajući savršen stupanj prijenosa prije nego što vozač postane svjestan da mu je potreban. Kabina, redizajnirana uz suradnju stotina stvarnih vozača, nudi prostor za rad i odmor koji nema premca u industriji. Sjedala, raspored komandi, kvaliteta materijala, akustična izolacija, klimatizacija. Sve u Actrosu 2026. osmišljeno je kako bi vozač stigao svjež na kraj dana, koliko god on dug bio. I sigurnost sa sustavom Active Brake Assist 6 sposobnim otkriti pješake i bicikliste čak i u uvjetima slabe vidljivosti, sa Side Guard Assistom koji nadzire mrtve kutove i Front Guard Assistom koji štiti prednji dio, postavlja nove standarde u zaštiti života. Actros 2026. nije samo kamion. On je vrhunac 125 godina obsesije savršenstvom na kotačima. On je najpročišćeniji izričaj filozofije koja transport ne razumije kao potrebu, već kao umjetnost. I zato, bez ikakve sumnje, zauzima broj 1 na ovoj listi. Jer kada vidiš zvijezdu na horizontu, znaš da si pred najboljim. A najbolje se u 2026. zove Actros. Trokraka zvijezda nije samo amblem. To je obećanje ispunjeno iznova i iznova, tijekom više od 1 stoljeća. Ovih 12 kamiona predstavlja najbolje od njemačkog inženjerstva primijenjenog na transport. Od skromnog Ateca koji dostavlja po gradovima do titanskog Actrosa koji prelazi kontinente,
Prolazeći kroz neuništivi Unimog koji radi tamo gdje nema puta, Mercedes je dokazao da kvaliteta nije slučajnost, već obsesija. Ove 2026. ako razmišljate o investiranju u kamion koji vas neće iznevjeriti, koji će trajati desetljećima i koji će zadržati svoju vrijednost kao rijetko koji, sada znate kamo gledati. Pretplatite se za više analiza o strojevima koji pokreću svijet. I zapamtite, kada vidite zvijezdu, znate da ste pred najboljim.